Slavni, visoki, hrvatski državni sabore, slobodnom voljom naroda hrvatskoga izabrano predstavništvo hrvatske države slobodne. Braćo, koliko je u prošlim stoljećima do današnjeg dana proteklo krvi, suza, uzdisaja, koliko znoja je proliveno da bi se zadovoljilo tuđim interesima i do dana današnjega, a sada smo, evo, skupili smo, doživili ovo vrijeme da sami možemo odlučiti, kako reče naš veliki predsjednik ovdje, o svojoj sudbini, i mi ćemo odlučivati i mi moramo odlučiti. Braćo, šta je to bilo? Kakva je to snaga da je danas uzdiglo Hrvatsku i hrvatsko narodno predstavništvo na ovu razinu na kojoj se mi danas nalazimo? To je snaga naroda čija je volja, čiji duh je počivalo na zasadama što je otac domovine proklamirao, otac domovine dr. Ante Starčević, za hrvatsku državnost. Dalje, veliki pokret hrvatskog naroda unatrag 50 godina pod vodstvom hrvatskog seljačkog pokreta i vođa naši pod braćom Radićima, koji je Hrvatsku sakupio. To je ono što je živelo u narodu, u dušama naših ljudi, na selu najviše, koje je i dalo najveći prilog ovdje što mi danas ovdje sedimo. Jer je tu živela žiža ona Gupćeva, Radićeva, oni ljudi čiji su glave sečene. Tu je živelo ono što je danas reklo da ovakovo vodstvo, ovakovi zastupnici, ovako neka Hrvatska bude tako. Braćo, mi danas sedimo tu, došli smo ovdje iz zakuske, a majka viče, lijepo je vrijeme, djeco, zgrnjajte seno, brže gle, kukuruz treba okapati. Ne primaj se, tige, čuj, gledaj ovo, što rodi kruh, sad ćemo jesti. A mi moramo ovdje da primamo spise, da ih proučavamo, da s njima idemo da organiziramo hrvatsku državu, da osiguramo mirnu na livadi, na polju, mirnu sjetvu naše narodne privrede. Znači, zato smo tu da uložimo nesebičan trud. Mi smo ovijeni u taj veliki ideal naših prvaka što su dizali Hrvatsku od tuđina. I evo, po tim zasadama hrvatskog seljačkog pokreta, hrvatske stranke prava, zavijeni u to, ujedinjeni s tim idealom, je evo i dr. Tuđman i Hrvatska demokratska zajednica digla naše ideale za slobodnom hrvatskom državom koja se mora i koju ćemo ostvariti. Znači, rekao, puno je žrtava bilo, puno u stoljećima pa sve do dana današnjega. Pogibali su naši ljudi, tu su grobovi koji slušaju nas šta mi ovdje radimo. Tu je veliki pogled naših slavnih predaka, svi oni bacaju pogled, svi oni kao da slušaju iz groba. Je li je to ono, jesu to ti sinovi naši za čim smo mi težili? Da, mi smo na tim žrtvama do danas, sada ovdje zasnovali svoju moć. Jer te su žrtve zapravo ono koje nas ovdje drži, koje nas je ovdje potaklo, koje nam je ove dalo energiju da ovdje sedimo i stvaramo plan za sreću ove uvijek patničke, ali nikakvom stilom i nepravdom pokorene zemlje. Hvala. Evo, ostario sam. Najstariji od zastupnika ovdje, mislim da je tako. Oprostite, dajem oduška duši svojoj u ovom slavnom velikom domu hrvatskom, u ovom velikom našem domu, hrvatskom saboru našem. Dajem oduška mjesto oni hiljada
sinova i staraca i starica i djece što po našim selima žive, da ovdje izrazim u ime njih volju koju su mi poklonili, koju su mi dali na izborima, da ovdje dam oduška i da ovdje pozdravim one koji će s menom zajedno nesebično danu i noći ako treba žrtovati da ovu zemlju napravimo jedan puta slobodnom, samostalnom i sretnom. Živjeli!